Povratkom u grad mogu ponovno vratiti onoj tradiciji koja je postojala, a koja je tako lijepa ovdje u Dubrovniku na današnji dan. Hvala vam što
nam svima pomažete održati tu tradiciju. Hvala vam za ove lijepe čestitke. Hvala vam osobito što iz tih čestici niste isključili ono glavno tajstvo, a to je tajstvo Božića, Boga koji je postao dijete i kao dijete jedan od nas, da bi nam iskazao svoju milost i ljubav, da bi nas susreo i omogućio nam da možemo biti ponovno zajedno s njime. Pa evo, neka naše ovo zajedništvo međusobno, zajedništvo s njime bude poticaj kako bismo onda mogli biti zajedno sa svima drugima. Yeah.
nastavljamo upadnika. Vrijeme je došavača. Isčekivanje odlaska Kristovog rođenja. To je vrijeme u kojem čovjek osjeti ljubav, sreću, toplinu i potrebu za svoj križ. Vrijeme u kojem tražavamo volju. Vrijeme u kojem se međusobno prihvaćamo i uvažavamo. Svima vama i vašim obiteljima, čestit i blagoslovi.